Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas ću vam pokazati kako se rade Karpati, jedan od najfinijih kremastih kolača neobičnog izgleda. Ovo je kremasti kolač koji uz kremu spaja okus voća. Za kore nam je potrebno 1 decilitar vode, 1/4 margarina, 100 g brašna, malo soli i 3 jaja. U posudi na štednjaku zagrijat ćemo vodu i u to ćemo dodati margarin i pustit ćemo da zavrije. Možete ga ovako lagano napraviti na manje komadiće da se prije otopi. Margarin se lagano topi, još malo pa će se istopiti skroz i onda pustimo da ova smjesa zavrije. Margarin se otopio, sad ćemo ovu smjesu staviti sa strane i u nju dodati brašno i malo soli. Brašno smo stavili, dodat ćemo sol i onda ćemo sve dobro promiješati. Miješamo dok smjesa postane potpuno glatka. Ovako gustu smjesu prebacit ću sada u posudu za miksanje jer ćemo u mikseru dodavati jedno po jedno jaje. Smjesu ćemo prebaciti u posudu za miksanje i u ovako toplu dodavati jedno po jedno jaje. Rednu ćemo uključiti na 220 stupnjeva jer će se ona taman zagrijati dok mi napravimo smjesu za pečenje. Razbit ću prvo jaje, ide cijelo unutra, tako, i uključiti da se dobro izmiksa. Prvo jaje se dovoljno izmiksalo, sad dodajem drugo jaje. Za kraj dodajem treće jaje. Smjesa je gotova, sad ćemo je prebaciti u posudu za pečenje. Znači peći ćemo kolač u ovoj posudi od rerne. Ispod kolača ćemo staviti papir za pečenje. Odrežite ga na dovoljnu veličinu posude. Neka bude i malo sa strane, time nećete pogriješiti. Sad ćemo ovdje nanijeti našu smjesu, odnosno kore koje tada idu u pečenje kad se pečnica zagrije. Rasporedit ćemo smjesu po našem papiru za pečenje. Prvo ću izbaciti cijelu iz posude. A onda ćemo je namazati ovaj sloj vrlo tanko i staviti u pečenje. Lagano razmazujte. Trudite se da svugdje bude jednake debljine. Dobro poravnajte sve rubove, posebno pazite na uglove posude, s obzirom da je smjesa puno tanka, mogli biste tu izgubiti dosta vremena dok to ubacite smjesu i poravnate. Evo, smjesa je spremna za pečenje. Koru stavljamo u peći, u zagrijanu rednu, na 220 stupnjeva 20 minuta.
Pećnica je završila sa pečenjem, isključit ću je. Vadim vani. Evo, možete vidjeti kako je sve ispalo, lijepe zlatno žute boje, ali možda je u tome i keč jer smo koristili domaća jaja. Za kremu nam je potrebno pola litre mlijeka, 100 g šećera, 1,5 vrećica praška za pecivo od vanilije i pola maslaca. Sve ovo nam je potrebno za kremu, a nakon toga još u kolač stavljamo. Kao sljedeći sloj stavlja se voće iz kompota, u ovom slučaju ja sam izabrala breskve, i nakon toga ide sloj šlaga, 2,5 decilitra. U posudu u kojoj ćemo skuhati puding dodamo mlijeko. Dio mlijeka ćemo promiješati sa šećerom i praškom za puding od vanilije i kada mlijeko zakuha napraviti puding. Pazite dobro da vam nema grudica, da ne bi bilo mrvica i grudica, pomiješat ću sa miješalicom da dobijem jednu homogenu masu. Smjesa je skoro bez mrvica, još ćemo malo miješati. I sad ćemo sačekati da mlijeko zakipi. Mlijeko je zakuhalo, ugasit ću vatru, stavit ću ga sa strane i dodati kremu od pudinga. Lagano miješajte da vam se ne stvori grudičasti puding. Evo ga. Kad ste dodali svu smjesu, vratite nazad na vatru i još jedno 2 do 3 minute treba smjesa kuhati. Dok se znači ne zgusne. Puding se počeo zgušnjavati i uskoro će biti gotov, pa ćemo ga staviti par minuta na hlađenje i onda u njega dodati maslac. Evo ga, puding je gotov. Isključujem i stavljam na stranu i za jedno 10-ak minuta možemo dodati maslac unutra. Vrhnje za šlag prebacit ću u posudu za miksanje i napraviti čvrsti šlag. Smiksali smo šlag i on će sad čekati da ga se stavi kao završni sloj na kolaču. Sa nožem ću usitniti maslac da ima više manjih komada. I onda ću te komade ubaciti u još vruću kremu da se sjedini. Cijelo vrijeme dok se maslac skroz ne otopi treba miješati. Ubacili smo maslac i miješamo pomalo da se što brže i što bolje istopi. Maslac se skoro istopio, međutim još je u tekućem stanju zbog velike temperature, pa ćemo onda dok se hladi miješati s vremena na vrijeme da bi nam se što bolje krema sjedinila. Ostavljamo da se hladi. Breskve ćemo narezati na manje komadiće, pa ćemo ih ovako narezane slagati na kremu kad se krema ohladi. Ako volite miješano voće iz kompota, onda uzmite različite kombinacije koje se vama sviđaju. Odrezat ćemo zadnju voćkicu koja je ostala. Sloj voća u kolaču je spreman. Kad nam se sve ohladilo, sjedinit ćemo kolač nekim oštrim predmetom ili nožem. Razrezat ćemo koru po pola. I sad ćemo jedan dio kore staviti kao donju podlogu. Tako. Na ovaj sloj kore stavljamo prvo žutu kremu, za koju ako bi vam se slučajno pri hlađenju malo počela odvajati i postala mrvičasta, slobodno je par minuta protresite sa mikserom da se krema sjedini. Evo
ga. Sad ćemo to poravnati koliko može, da se sva udubljenja fino ispune sa kremom. U nekim područjima će krema zbog same strukture tijesta biti više, a u nekima manje. Upravo to i je dobra stvar ovoga kolača. Evo ga. Ako bi vam negdje ostala nekakva rupica ili manje kreme, nemojte se bojati, s obzirom da sad prvo ide sloj voća odozgo, a nakon toga ima dosta šlaga koji će sve ta nesavršenstva spojiti u pravo savršenstvo kolača. Sa kremom smo gotovi, znači stavljamo voće. Rasporedite ga da ga u svakom dijeliću kolača ima jednako. Možete ga i malo pritisnuti u kremu, ako vam se tako više sviđa. Stavljate na sve rubove gdje god možete, jer to u kolaču je nešto što je vrlo osvježavajuće kad se kolač ohladi. Evo ga. I ovaj sloj kolača je gotov. Sad odozgo ide sloj šlaga s kojim ćemo sve te neravnine koje su se u prva dva sloja pojavile sakriti. Zagladite dobro sa nekim ravnim predmetom sloj šlaga. Ovih pomagala za kreme imate kupiti u bilo kojem malo većoj trgovini, malo bolje opskrbljenoj sa modlama za kolače ili od nekih većih centara od prehrane. Evo, lagano završavamo stavljanje sloja šlaga. Još ćemo preko staviti poklopac, drugi dio tijesta. Sve ćemo prekriti sa štaup šećerom ili sitnim šećerom da ljepše izgleda i staviti na hlađenje u frižider barem 3 do 4 sata prije konzumacije. Znači, dobro ćemo staviti dobar sloj šećera u prahu. Kolač je spreman za frižider i nakon toga za jelo. Karpati su se ohladili, narezali smo ih i spremni su za serviranje. Pogledajte kako lijepo izgleda ovaj šećer po kolaču poput snijega na planini. Jednostavno vas mami da ga probate. Ako vam se svidio ovaj kolač, pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!